ne znam jesu to sliko na šoderici ili prekoče svog kuca. Ugojaka inače, odličan komunista u gradu Zagreb, Vlatka Matosića, jednog poštenjaka, ali to je bilo prije nego što je on ušao u HDZ. Ne znam gdje se slikao. Kako će njega kuća? Ali on je rekao da u mišićima presudimo sami mi, nije on rekao da ima. Pa možda bi, ne znam, mogu to proširiti na njegovog šefa da bude jedan objedinjen i ono skinem se. To nije ništa vulgarno, to je naprosto javno. Nije vulgarno, mislim. Nije nikom rekao da je smeće što inače voli reći, ali... Tako. Njegov izbor. Mislim, ja sam govorio o mišićima figurativno. On je bio sportaš, dobar, ne vrhunski, ali dobar. Dakle, nema se čovjek čega, inače se ljudi nemaju čega stidjeti, tijelo je samo tijelo. Ali ovo za mišiće sam mislio preneseno, ne doslovno. A kako on sve svača doslovno i kako je pun nekakvih tjeskoba i pomutnji, htio se pokazati. Super kupaće.